Pa meni ni dan danas jasno da ministrica može toliko nisko pasti i koristiti takve izjave u javnom prostoru, očigledno kako bi sačuvala svoju funkciju i kako bi prebacila krivnju na sve ostale, a ne na nju i na resorno ministarstvo što se tiče katastrofalne borbe protiv afričke svinjske kuge. Ja i ovim putem pozivam ministricu da ukoliko ima ikakvog saznanja da je bilo tko premještao protuzakonito svinje u zonama nadzora i time namjerno širio afričku svinjsku kugu, da to odmah prijavi nadležnim državnim tijelima, odnosno državnom odvjetništvu. A i ovim putem je upozoravam, ukoliko je znala određeno vrijeme za to, a nije to prijavila, onda je sudionik kaznenog djela i tako što se jedan ministar ne može dozvoliti. Mi smo u fazi prikupljanja potpisa, očekujem da do kraja dana da ćemo imati potrebe tih 31 potpisa. Očekujete da bi to bilo na raspravi onda? Pa do kraja tjedna ćemo predati, tako u sljedećih 8 dana bi to moglo biti na plenarnoj sjednici. A očekujete li možda da onda i ovaj intenzivni angažman premijera Plenkovića, Banski, Bora kao institucije ide u smjeru toga da se pokušava potupiti vaša oštrica, recimo to tako, barem javnosti? Ha, vidjet ćemo sad kako će se oni postaviti, ali činjenica je da se izuzetno loše, posebice u prvim danima izbijanja afričke svinjske kuge, reagiralo. Moramo imati na umu da je u početku 26. lipnja, kad smo dobili prvi pozitivan uzorak, već 3 dana prije, prilikom uzimanja uzoraka, je nadležna veterinarska služba na terenu izrazila sumnju da se radi o afričkoj svinjskoj kugi. Prva naredba je donesena tek 29. lipnja, tu se izgubilo, znači, nekoliko vrlo bitnih dana. Osim toga, realno gledajući u mjestu gdje je nastala afrička svinjska kuga, znači Posavski Podgajci, trebalo je jednostavno u roku od 3 dana, u krugu od 3 km po preporukama evropskim, ići u čišćenje, odnosno eutanaziju svinja. Znate koliko dugo je eutanazija trajala u općini Drenovci? Mjesec i pol dana. I sa dva dvorišta gdje je nastala, mi danas imamo preko 1000 zaraženih dvorišta i 22 općine. Sa tendencijom daljeg širenja, znači apsolutno se zakonuje.